Jel ti ovo prvi sajam ove godine ili? Ne. Bila sam već na nekoliko sajmova knjige. Super, super, svaka čast. Gdje to sestrica? Da. Super. Što voliš da čitaš? Pa, volim sve vrste knjige da čitam. Voliš sve vrste knjiga. A u kojem si razredu? Četvrtom. Super, super, svaka čast. Ili imaš kakvu omiljenu knjigu možda? Pa ne, sve su lepe. Sve su lepe, svaka čast.